te kanadski poduzetnik hrvatskog podrijetla Anton Kikaš. Kikaš je bio uhićen 31. kolovoza jer je u Boeingu 707 za obranu Hrvatske pokušao dostaviti 18 tona pješačkog i protuoklopnog naoružanja. Oružje je kupio u Južnoj Africi, a za transport je bila zadužena tvrtka Uganda Airlines. Plan je bio letjeti prema Trstu i manevrom sletjeti u Ljubljanu. Na ulaskom u jugoslavenski zračni prostor, prema Kikaševoj tvrdnji, pogreškom pilota ruta je promijenjena. Dva lovačka miga jugoslavenskog ratnog zrakoplovstva presrela su Boeing i zapovjedila pilotu da ga spusti u zagrebačku zračnu luku. Vojnici JNA zapljenili su oružje i u dramatičnim okolnostima uhitili Kikaša. Nakon batinanja, Kikaš je prebačen u vojni zatvor u Beogradu, gdje je proveo 3 mjeseca. Ovdje je u lošim uvjetima iznova proživljavao torture uz prijetnje likvidacijom. Ipak, uz veliko zanimanje medija, Kikaš je pušten, a javnost je poslije njegov hrabri čin pomalo zaboravila.